Dobar dan ili dobro jutro, dobrodošli na konferenciju za medije Hrvatske nogometne reprezentacije o drugi dan u Rovinju. S nama će danas biti prvo Milan Badelj, potom Luka Ivanušec. Možemo krenuti odmah na vaša pitanja da vidimo ko će biti najbrži prst. Kao jučer, Edin. Pozdrav svima, pozdrav Milane. Pa evo, jel nam hoćeš reći kao jedan od najiskusnijih reprezentativaca koji si jako dugo s momčadi. Mnogi vide ovu reprezentaciju nekako kao tranzicijsku, dosta je mladih igrača sad došlo nakon svjetskog prvenstva. Kako ju ti vidiš i kako vidiš da ti mladi mogu doprinijeti na ovom evropskom prvenstvu? Bog, dobro dan, Edin. Manje više se iskonstruirala tokom Lige nacija i početkom kvalifikacija. Sad od ovih dečki koji još nisu bili s nama su tu Luka i Joško, ovi drugi čak i ovi mlađi su već bili, tako da se i znamo i znaju oni nas, s tim da Joško i Luka imaju ono, strašnu kvalitetu, tako da mislim da će da im je dovoljno par treninga da se uklope u sve ovo. Ono, dobar spoj mladosti i iskustva, ne? Tako da Mislim da je ne, budućnost hrvatskog nogometa u reprezentativnom smislu svjetla. Kolega Vargek. Milane, poštovanje, dobar dan. Puno je polemike u javnosti tko bi trebao, zaslužio igrati u prvoj postavi. Ti kao igrač s bogatom reprezentativnom karijerom koji je imao glavne uloge, koji je ulazio ponekad s klupe, kako je neko mišljenje tvoje o tome? A mišljenje je uvijek isto. Mišljenje je da je izbornik taj koji u jednom trenutku mora prelomiti i odlučiti se za ono za što duboko vjeruje da je najbolje i da će donijeti rezultat. Svaki od nas igrača, pogotovo na ovako velikom natjecanju, je normalno, ali je apsolutno obavezno da se staviš u funkciju momčadi i da si spreman igrati 5, 10, 15, 20 minuta, nebitno koliko dobije šansu. Edin. Kako si zadovoljan svojom sezonom? U načelu sam zadovoljan na kraju, jer početak nije bio idealan, imali smo dosta problema i zbog korone i zbog toga kad je momčad na neki način sklepana u zadnjem tjednu praktički prijelaznog roka, tako da prvi sezone smo se patili dok nije došlo, mislim, na kraju je to kulminiralo i promjenom trenera, gdje smo mi valjda tek u tom trenutku onda shvatili da riskiramo da ispadnemo. Tako da smo na kraju drugi dio sezone smo odradili fenomenalno, ne znam koliko smo bodova, možda smo bili 6. i 7. Ako gledamo samo drugi dio sezone, na kraju završili 11. što je Genovi još od ere Gasperine najbolji rezultat. Dakle, kolektivno, a i ja sam osobno nekako bio u tom ritmu, ne, počeo sam malo sporije, a završio sam dosta dobro. Marko. Milan, kakav imaš predosjećaj uoči ovog eura iz tvog nekakvog iskustva, ove pripremne utakmice, možda malo slabije izdanja, koliko je to nekakva najava eura i velikog natjecanja i koliko to može značiti? Pa pozitivni rezultati bi nam sigurno donijeli bolju atmosferu i unutar ekipe, bez obzira što smo svjesni svoje vrijednosti, bez obzira što se znamo i što imamo iskustvo velikih natjecanja i tih pripremnih utakmica pred veliko natjecanje gdje su te utakmice manje više, ono, ako se vratimo, bile su slične, ono, ćemo povlačiti neke paralele s utakmicama prije Rusije i prije toga prije Francuska je bila, to je bila San Marino, više to nije bilo ovak neka, ali prije toga Brazil i Poljska, to su slične utakmice gdje u principu nisi briljantan u završnici i ponajviše iz tog nekog fizičkog razloga, ne, jer se trenira dobro i naporno i onda kad i dolaziš u završnicu ipak je tamo najteže reagirati jer je i puls najveći, mislim, iz tog razloga. Pa ti onda fali ovoga malo
fali ti malo to konkretnog. Ne? To nam je prije svega falo protiv Armenije, ali i protiv Belgije. Tako da pozitivni rezultati bi nam donijeli sigurno taj neki malo veći zamah. Ali to je u principu to, ne, slična je situacija bila i prije Rusije. Ja vjerujem u reprezentaciju i vjerujem da ćemo prvu utakmicu Europskog prvenstva odigrati na visokom nivou i onda da će nakon tog krenuti, recimo to tako. Kolega Sladoljev, dok tražiš ovaj prstić, svejedno ćemo ti omogućiti da postaviš pitanje. Pozdrav, gospodine Badelj. Ipe, pozdrav. Danas malo bolje mi izgledam nego inače. Da, to je valjda ovaj predljet. Da, ali su pitanja bezveznija, tako da, evo, malo plus, malo minus. Milane, pa dajte nam recite, što se uigrava na treningu? Naravno da je izbornik tu već duže vrijeme zajedno sa kostorom ekipe, ali što su osnovne intencije, jer malo ovako meni ostaje dojam da baš i ne vidim ono što se to točno traži, koji su osnovni neki ciljevi, pa evo ako nam vi možete odgovoriti. Ovo je pitanje ko da ga je Stjelja postavio, ne gospod Sladoljev. Traži se prije svega kompaktnost, traži se reakcija pri izgubljenoj lopti, pokušavamo, radimo na nekim varijantama kod otvaranja igre, iako tu u principu imamo i najmanje problema s obzirom na kvalitete prije svega veznih igrača koji znaju izimprovizirati u teškoj situaciji i riješiti se igrača na svojih 20 metara. To su te neke, recimo, ono. Ali to je ono kaj se, mislim, manje više to je ovo kaj svi rade, ne? Ta reakcija po izgubljenoj lopti, visoki pritisak, da se ne bi morao vraćati 60-70 metara nazad i postavljati u taj neki blok. I radimo je na tome, jer bit će i toga, ne? Bit će situacija. Pretpostavljamo svi skupi protiv Engleske malo više nego nakon toga, gdje ćeš morat biti gust i čvrst u tom nekom bloku i čekat šansu i za to neko otvaranje, za polu kontru, recimo to tako. Kolega Tironi. Pozdrav Miki. Evo, da ne budu sva baš lagana pitanja, da te malo uvalimo, pa jedno malo teže. Da možeš birati od svih igrača koji su s vama bili u Rusiji, za kog bi zabrao da sad opet bude s vama? A da ga nema tu? A da ga nema tu. Ja bi iz srca rekao Piva, jer je moj boljih prijatelja, pa bi bilo jako drago da je tu s nama. A ako ne on, onda Pjaca. Jer je isto iz srca. Ali jer mislim da imaju jedan i drugi kvalitetu da budu to. Imaš još neko teško pitanje? Evo, otkrio je Stipe Sladoljev, also known as Milan Stjelja, kako kliknuti na raise hand, pa izvoli. Ali nije otkrio kako uključiti. Polako, ljudi moji, Bože mili, prava pitanja se znaju dosta dugo čekati. S obzirom da nam je i Luka Ivanušić tu danas s nama, pa evo, malo si se Miki dotaknuo i njega i Joška Gvardiola, ali ne može njega konkretno, pogotovo s obzirom, znamo da na toj desnoj strani ofenzivnog terceta imamo, ajmo reći, imamo manji problem s obzirom da većina igrača u svojim klubovima koji je izbornik koristi na toj poziciji igra zapravo na kontra strani, što je puno prirodnije, ali Luka kao dešnjak u Dinamu igra na desnom krilu. Znamo kakve kvalitete generalno ima, kako je odigrao ovo europsko prvenstvo do 21. godine. Pa evo, kako ti vidiš njega i može li on ući u vatru odmah? A može, apsolutno može. Luka ima i kvalitetu i glavu za... To su igrači čenito kojima treba jako malo vremena da se prilagode na novu sredinu, jer imaju ekstra kvalitetu. Tako da, ja ne sumnjam da on trenutku kad ga izbornik stavi da neće biti spreman, odnosno da će biti pravi. I ovo mu je plus, mislim, ovo mu je
iz tog aspekta, jer igra tu poziciju u Dinamu, će mu sigurno biti lakše. Ne? Hrvoje. Evo, Miki Stjelja ili gospodin Sladoljev te pitao o Luki, ja ću te pitati o Jošku, najmlađi član reprezentacije, malo prije si ga spomenuo, koliko si ga uopće uspio pratiti ove sezone i kako si ga ti doživio na treninzima? Ovak, dečko 19 godina, kako je izbornik sam rekao, vrlo blizu početne postave. Znači, on ne djeluje kao da ima 19 godina, po igri. Po igri ne djeluje kao da ima, po igri djeluje kao da ima 27 godina i ono, u najboljim godinama svoje karijere je najzreliji, najspremniji, tako da je, on jednostavno je, on je predodređen. Ja mu želim sve najbolje i da ga zaobiđu ozljede i onda tu pričamo o karijeri najvišeg mogućeg nivoa. Marko. Milane, trebali ste biti u ovo doba u Škotskoj gdje je jučer temperatura u vrijeme treninga pokazivala 16 stupnjeva. Ovdje u Rovinju malo više stupnjeva u doba treninga. Predstavlja li to neki problem za vas igrače nakon naporne sezone? A za sad još ne, ali vidjeli kak će ići. Za dva tjedna u tri popodne može biti preko 30, pretpostavljam. Tako da malo će biti teže ono iz tog nekog aspekta, ali prilagodimo se, ne? Mislim, nije da možemo birati. Trenutno nema više podignutih ruku, pa ako je to sve, zahvalio bih se Mikiju i vama, pa se za minutu vratimo s Lukom. Hvala. Hvala. Točan pozdrav svima još jednom, evo nas na drugom dijelu pres konferencije, s nama je sada Luka Ivanušec. Evo krenimo odmah na vaša pitanja. Edine, ili bi možda ti to otvorio? Pozdrav Luka, evo ne znam si slušao Milana, jako te nahvalio, pa evo možeš malo reći, sad si već jedno vrijeme sa momčadi, kako vidiš momčadi, kako vidiš svoju ulogu u njoj i na ovom prvenstvu? Pa, pozdrav prije svega, nisam bio ovdje sad kad je Milan pričao. Ništa, momčad, sve što sam očekivao, top igrači, vrhunski nivo, svi igraju velikim klubovima i to je točno ono što sam očekivao da ću i vidjeti ovdje. A svoju ulogu ništa, treniram, radim i vidjet ćemo kako će izbornik odlučiti, to je to. Samo radim i treniram i kako bude, bude. Miki. Pozdrav Luka, ali sigurno, mislim, to je i sportski normalno, se nadaš nekako i ozbiljnije barem participaciji na europskom prvenstvu. Jesi li spreman za to s obzirom da si na visokoj razini u Dinamu već jako dugo vrijeme,
potvrdio si to i u mladoj reprezentaciji, hvala Bogu, a i evo, ta pozicija desnog krila nekako tebi najprirodnije odgovara, s obzirom da to igraš u klubu, a većina su igrača konkurenata, pod navodnike, na toj poziciji igra, naravno, ovu lijevu stranu, na drugom stranu krila. Pa dobro, ja sam spreman ako dođe ta situacija da treba igrati, naravno da sam spreman, ali opet s druge strane tu je igrač koji se ovdje već jako dugo i sigurno da su napravili ovdje svoje ime i ja sam svjestan toga da sam ovdje prvi put i vidjet ćemo, stvarno ne mogu reći hoće li biti minutaže ili neće, to je sve na izborniku i kako će on to odlučiti. Tironi. Pozdrav Luka. Evo, ti si zapravo za reprezentaciju debitirao, čak i zabio prije 4,5 godine, točno ako se ne varam. Sad si konačno, to je ajde bilo malo drugačija reprezentacija, sad si konačno dobio poziv u ovu najbolju vrstu gdje su svi najbolji igrači. Kak je tebi prošlo tih 4,5 godine? Jel to brzo prošlo, kratko prošlo? Jel se uopće sjećaš koji iz ovog sastava bio s vama tada u Kini? Pa da, sjećam se, naravno da se sjećam. Prošlo mi je dosta brzo, ne mogu, evo, sad kad kažete 4,5 godine, stvarno prošlo i puno. Sjećam se da su tu bili Livaković, Borna Barešić, Juranović i ne znam, mislim da nitko više nije bio. Ali uglavnom, da, sjećam se tog trenutka, to je stvarno bilo lijepo i tad biti dio A reprezentacije. Naravno da je ovo sad druga priča i jedno veliko natjecanje i evo, drago mi je što sve tako odvija i da sve ide ovako dobro. Stjelja. Luka, evo, dajte i prozboriš 2-3 o Milanu Badelju, čuli smo, odnosno čuo si što je on govorio o tebi, koliko je on važan, možda baš on posebno za vas mlade igrače u tom ulasku u reprezentaciju i općenito naravno kao igrač. Pa Badelju, prvo što moram reći da je stvarno sjajan čovjek prije svega, a onda tek nogometaš, daje savjete, ima iskustva puno i stvarno igrač kojim je doslovno kažemo i Gvardioli, ja nemoguće uzeti loptu. Kad on primi loptu, nema šta ni napadat, uvijek ima rješenje i stvarno, baš ono što se kaže, pravi nogometni doktor. Tironi. Evo, Luka, i za tebe sjajna sezona, kako na klubskom, tako i na reprezentativnom planu. Proglašen si najbolju momčad europskog prvenstva do 21. godine. Koliko ti to znači? I kako je stanje s tobom cijela sezona? Između dvije sezone nije bilo nikakvog odmora praktički. Jel osjećaš već malo umor? Pa, drago mi je što sam uvršten u tu najbolju ekipu u 21 prvenstva, zato što je tu bilo isto jako kvalitetnih mladih igrača koji već igraju vani i drago mi je da su prepoznali moje igre na tom euru. Što se tiče sezone, pa dobro, možda tu malo umora ima, ali opet s druge strane, kad dođeš u reprezentaciju ne možeš razmišljati o tome, pogotovo kad si ovdje i prvi puta i jednostavno moraš zaboraviti na taj umor i ići dalje. Miki. Pa evo, Luka, s obzirom da ovo veliko natjecanje i uvući njega si sada u reprezentaciji, ako evo, Cirke spomenuo, bio si već, ali jasno da je velika razlika. Kada to usporediš sa razinom nogometa u Dinamu, u Europskoj ligi gdje ste igrali jako važnu ulogu, je li to sigurno je nešto iznad, ali koliko? Pa dobro, opet i te utakmice koje smo mi s Dinamom igrali, opet su to, ajmo reći, sad isti igrači, u Engleskoj su i Kane i Sterling kad smo igrali sa Cityjem, tako da moglo bi se reći da je slična razina, samo s ove, ovdje imam priliku malo vidjeti igrače u našoj reprezentaciji šta i kako rade, koji su već sad na jednom, ne na jednom, nego na najvećem nivou na svijetu. Tako da to mi sigurno puno znači. Tironi? Evo, pitao sam ovo Joška jučer, pa da pitam i tebe danas.
Kakav je osjećaj ući u slačionicu reprezentacije, a unutra je jedan Luka Modrić? Da bude tu malo treme, bude malo onako nervoze? Pa bilo je na početku, ali jednostavno dobro smo se uklopili, svi su nas dobro prihvatili, tako da ta trema svakim danom je sve manja i kad pričaš s igračima i to sve, uklapaš se i svakim danom je sve bolje i bolje. Nastavljamo u istom ritmu. Stjelja? Ne mre on postavljati više pitanja od mene, dajte molim vas. Pa možda da se nadovežem na ovo, kako to izgleda? Svi kažete uvijek mladi igrači da su vas ti stari dobro primili, ali što to točno znači? I druga stvar, pa onda mislim da bi to bilo to od mene. I jesi li razgovarao s izbornikom, je li ti rekao ono negdje, objasnio tu svoju viziju oko tebe, oko tvoje uloge? Pa ništa, ovako sa svima se pozdraviš prije utakmice, poslije utakmice i to, i volim pogledati šta oni i kako se pripremaju prije utakmice, da vidim radi li se nešto drugačije vani i u Dinamu i to. A što se tiče s izbornikom priča, sam rekao mi je da sam ovdje, da ne moram nigdje žuriti, da moje vrijeme tek dolazi, da ćemo vidjeti kako će biti, da samo nekad treniram i radim i to je to. Evo izgleda da je Tironi odustao od ove utrke. Drugi se isto nije niko javio, pa ako je to sve, hvala vam svima na sudjelovanju danas. Naravno, prije svih hvala Luki na dolasku, a mi ostali vidimo se ili na treningu ili sutra na novoj preskonferenciji. Pozdrav! Hvala!